Ovako, za početak bih rekla da me naziv ove edukacije Ljubav u pokretu zapravo najviše privukao da tu dođem. A prvenstveno zato što je osnova svega naš pokret i pokret naše djece koji je zapravo prirodno nešto što se treba razvijati, a danas je to, nažalost, išlo u nekakvom suprotnom smjeru. I došla sam jako nesigurna na ovu edukaciju, jer nemam kreativnost ni za ples, ni za glumu, a posebno za nekakvu likovnu umjetnost. I onako malo sam se i bojala, iskreno da budem svega toga. Međutim, sam ostala oduševljena. To je nešto što je mene ojačalo kao osobu, samu sebe i u svom radu kao logoped sa svojom djecom koristim te metode i tehnike koje sam naučila i zapravo želim reći da ne morate imati nekakav, rekla bi, talent ili nešto urođeno u sebi, jer svi mi uz jasne upute možemo ostvariti sve. I preporučila bi svima da krenu to koristiti u svome radu, svojim gradovima. Ja sam iz svog iskustva vidjela da su zapravo roditelji jako zainteresirani i to im je jedan nepoznati pojam. Kad su ušli u rad oduševljeni svi roditelji i djeca, pa bi evo od srca preporučila svima.